korististe zaradu kad su cijene bile manje. Partner firmu, operatora takozvanog kao poslodavca i partner dostavljača kao zaposlenika te firme. Nama jednostavno opi platforma. Ok, što se platforme tiče, ćeš odgovoriti na pitanje. Neće, brate. Pa neće, pa ne može odgovoriti. Ne, ne, on ne čuješ da mu se ne sviđa. Pa mail koji ste dobili, možete se uloviti. To je mail koji ste dobili od čovjeka kojem je tri ruže dužna. Rekli ste da ne odgovarate, da ne ulazite u to. A prije na, ste pred kamerama rekli da izbacujete svakog agregatora koji je ostao dužan bilo kojem radniku. Šta je sad sa ovom? Šta ste rekli? Govorili smo upravo kako smo i rekli na sastanku, a to znači da Wolt nije poslodavac, jer je poslodavac partner firma prema zakonu, napominjem prema zakonu. Zašto ste onda lagali? Rekli ste da... Čiji smo mi dostavljači? Rekli ste da izbacujete takve agregatore. Na, prema, koji idu prema Woltu, svaki upit koji se pošalje u tom smjeru vezan uz neisplatu plaća prema partner dostavljačima, mi moramo provjeriti sa partner firmama. Pa zašto ne provjeravate? Šta niste odgovorili? Ovdje piše... Svaki upit... Uglavnom, ne volimo promjene. Svačamo, mi u Woltu svačamo da je ova promjena, nova regulativa i sve što se događa od 1.3. predstavlja veliku promjenu za partner dostavljače, te ih razumijemo. Također i nama je ovo velika promjena i mi smo se morali prilagoditi kao firma. Međutim, ovdje je zakon jasan. Zakon je odredio da je poslodavac partner firma, to jest agregator, a partner dostavljač je zaposlenik partner firme, a Wolt je platforma, znači na kojoj se obnaša taj rad. Osim toga, kod donošenja samog zakona, u donošenju samog zakona sudjelovalo je nadležno ministarstvo, sudjelovalo su sve digitalne platforme u Hrvatskoj i sudjelovao je sindikat platformskih radnika. Također, na javnoj raspravi 30 dana je bio zakon na koji su svi mogli dati komentar i morali su dobiti odgovor na to. A osim toga, Wolt je svim partner dostavljačima poslao upitnik o tome koliko su upoznati sa zakonom i sa promjenama koje ih čekaju. Znači, bili su svi upoznati s tim. Što se tiče inicijative Wolt dostavljača, koja se ovdje okupila i s kojom smo razgovarali, ne pregovarali, pošto mi nismo poslodavac, mi smo platforma, poslodavac je partner firma, znači razgovarali smo. Razgovarali smo o zahtjevima koji su ovdje izneseni, to je povećanje znači koje se traži i rad putem obrta. Razgovarali smo o tome našem uredu te smo ih pozvali na drugi sastanak. Na tom drugom sastanku dalje možemo razgovarati o svim stvarima kojima smo se dotakli i na prvom sastanku. Jedna od najvažnijih je zapravo ta da uvodimo promjenu u model plaćanja za partner dostavljače, odnosno da je jedan od najvećih feedbacka koji je išao u smjeru partner dostavljača prema Woltu, a to je da se ukloni takozvana zračna udaljenost i računanje putne zračne udaljenosti, da se prebaci na cestnu udaljenost. To je nešto što imamo spremno i što ćemo svako promijeniti do kraja mjeseca. Evo ga, toliko. Podignite nam lovu malo. To su dva ključna zakona. Znači, mogu da uvećaju nama naknade rada za 30%. Jeste li spremni to imamo mogućnost? Ne. Nismo spremni to napraviti, s obzirom da bi to ugrozilo kompletno poslovanje naše firme. Trebali ste tako jako govoriti kad smo imali ovoga sa partnerima našima i kad ste vi sudjelovali na sastancima i sa svime ste upoznati i sa neplaćanjem bolovanja, neplaćanjem godišnjeg i svega ostalog. Znači da vi to sve podržavate, jel tako? Znači ne možete onda kome... Da vam odgovorim samo do kraja, da vam samo do kraja na pitanje. Tamo odgovorim samo na kraju pitanje, znači ne, jer bi to ugrozilo kompletno poslovanje firme i jednostavno nije održivo. Jedno pitanje za Društvo Republike Hrvatske, imam ja znam je cifre iz inicijative, da li u Republici Hrvatskoj poslodavac plaća doprinose ili radnik? Mene samo to zanima. Da li radnici svoje plaće plaća doprinose ili su poslodavci to dužni napraviti? To je jedno što mene zanima u Republici Hrvatskoj. Uuuu!
Zašto nije moguće podijeliti? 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 Zašto